Pogledajte oko sebe, stavite prst na čelo. Ajde. I recite nešto za razmislit. Recite nešto za razmislit. I recite ja moram biti na društvenim mrežama. Vi jeste na društvenim mrežama, ali niste. Vi gledate druge, umesto da bi drugi gledali vas, ok? Še jedno prst na čelo, moram biti na družbenim mrežama, jaz sem na družbenim mrežama. OK, dok još stojite, već ste se sada naučili o prodaji, puno ok.